koliko lijepa bi bila. Vjetar bi joj mrsio kosu, zvijezde bi spavale u njezinim njedrima, dok očima svojim safirnim duboko gleda na svijet. Kosa njena zlatna lepršava, a vitko njeno tijelo u bijelu bi svilo bijelo djelo. Baš kao bijeli golubovi letjele bi njene noge, kroz krš i kamenje nosili. U kamenjaru maslina brijada obitava, dok sunce ju miluje. U sivoj stijeni morem oplakano, zeleni